Molio bi jih da svoje bračne partnere, svoju djecu osiguraju preko svog osiguranja, znači preko nositelja zdravstvenog osiguranja, tako da rasterete hrvatsko zdravstvo, jer nije fer i nije dobro da koriste naši članovi obitelji zdravstveno osiguranje u Hrvatskoj, a imaju priliku se zdravstveno osigurati preko nositelja, znači preko svog bračnog partnera koji radi u drugoj državi. Još jedanput bi rekao da naši političari nas smatraju da mi koristimo, znači, slobodne sufinancirane resurse koje sufinanciraju općine i gradovi. Mi to koristimo i ništa ne doprinosimo u proračun Republike Hrvatske ili u općinske proračune. Moram samo reći da temeljem tih izračuna mi jako mnogo novaca nosimo u Hrvatsku i s time preko PDV-a u Hrvatskoj prinosimo u proračun Republike Hrvatske. Plus toga, investicije koje radimo u Hrvatskoj, radnici migranti se mogu prepoznat i vidjeti, znači, na sjeverozapadu Republike Hrvatske, Međimurska, Varaždinska i Krapinsko-zagorska županija. U jednom razgovoru sa jednim obrtnikom u Varaždinskoj županiji rekao mi da 80% do 90% poslova radi za radnike migrante koji financiraju izgradnje svojih obiteljskih domova ili nekih drugih, znači, pratećih objekata. Mi smo spremni participirati znači, u proračun Republike Hrvatske i ako treba preko tih ne, znači preko tih dodatnih poreza, ali na neki normalni način. Da se napravi neka iskrena ili poštena obračunska tablica po kojoj bi se to radilo. Evo, hvala, toliko od mene. Ja imam pitanje ako mogu, stvarno. Može, može. Dakle, rekli ste da ste poslali ste zahtjeve ministarstvu i očekujete odgovor. Pa me zanima kada očekujete odgovor i mislite li da će imati sluha za zahtjeve koje ste im poslali? Da, to sastanak se dogodio u četvrtak i mi smo njima poslali preko gospodina saborskog zastupnika, gospodina Tušeka, 9 prijedloga. Znači, odgovor je bio u sljedećem tjednu bi mogli dobiti odgovore. Sad, kako je porezna impretirala gospodinu Mariću te naše zahtjeve, to mi ne znamo. Ok, spomenuli ste bili da je dakle, Hrvatska porezna kršila te međunarodne sporazume, odnosno krivo izračunavala ta porezna rješenja. Pa me zanima za koliki su iznos bili zapravo zakinuti radnici migranti. O čemu je točno riječ? Ovako, kod vašeg pitanja moramo razlučiti dvije kategorije radnika. Iskreno rečeno, najveći broj dio naših radnika u drugim državama ne obavlja poslove koji donose nekakve veće zarade, veće plaće, primitke, dohotke, tako da su te razlike po radnicima bile relativno umjerene, one nisu iznosile godišnje više od 10 do 15 tisuća kuna. Tako da ti sami iznosi po pojedinačnom radniku nisu veliki, no međutim moramo uzeti u obzir da je to sad jedan već relativno velik broj radnika koji otprilike dopunski iznad proračuna i izračuna sindikata snose dakle taj nekakav dodatni uvjetno rečeno neopravdani porez po radniku od recimo 10 do 15 tisuća kuna. Druga kategorija radnika, to su radnici više i visoko obrazovani i koji rade na recimo radnim mjestima koje su bolje plaćena. Te cifre su sada već vrlo, vrlo visoke, vrlo značajni su iznosi, naročito kada se pomnoži broj godina za koje porezno tijelo traži da se podnese prijava, odnosno obračuna dohodak. Tako da, evo, imamo primjera da se
po pojedinim radnicima ti iznosi kreću i više od 200.000 kuna. Imamo jedan primjer u jednoj općini Varaždinske županije gdje je jednom takvom visokoobrazovanom radniku aproksimativni izračun iznosio 750.000 kuna za razdoblje od 5 godina unatrag, što je porezna uprava smatrala da treba podnijeti prijavu. S time da moram istaknuti da ti radnici koji imaju vrlo visoka primanja vani, u pravilu žive i rade u tim zemljama i moram reći rijetko dolaze u Republiku Hrvatsku. Dakle, po određenom, po nekim dakle, međunarodnim pravilima, pa i našim propisima, ti radnici možda uopće ne bi spadali u kategoriju poreznih obveznika Republike Hrvatske, no međutim, ističem da Porezna uprava Republike Hrvatske uopće ne razgovara o pitanju da li je on potencijalno porezni obveznik ili nije, nego se isključivo ide pristupom da je osoba porezni obveznik Republike Hrvatske. Dakle, to je ono što te naše porezne subjekte dovodi do razmišljanja da porezno tijelo pristupa na jedan neprincipijelan, neetički način prema jednom dijelu naših građana koji rade vani. Evo, nadam se da sam zadovoljio vaše pitanje.